prirodna bogatstva Brodsko-posavske županije. Sedma epizoda, Orjava. Orjava je rijeka u Slavoniji. Izvire u sjevernom podnožju Psunja na nadmorskoj visini od 800 metara i teče od zapada prema istoku. Protječe kroz Požeško-slavonsku i Brodsko-posavsku županiju, a kod Slavonskog Kobaša na jugozapadnom rubu Jelas polja uljeva se u rijeku Savu. Prolazi kroz gradove Požegu i Pleternicu, a od većih mjesta u Brodsko-posavskoj županiji kroz Lužane i Slavonski Kobaš. Dužina njezinog toka iznosi 89 km. U Orljavu se ulijevaju sve vode gorskih potoka što okružuju Požešku kotlinu. U Požegi se u njoj ulijevaju potoci Veličanka i Vučjak. Pokraj Pleternice u nju se ulijeva rijeka Lonđa, nakon čega mijenja smjer otjecanja prema jugu između Požeške i Dilj Gore. Slap kod Pleternice poznato je ribolovno i izletničko mjesto. Orljava je izuzetno bogata ribom, a prednjače pastrva, klen, mrena, grgeć, štuka, šaran, linjak i som. Osim ribljim vrstama, Orljava je stanište rakovima, vidrama, pticama i brojnim drugim životinjama. Uz nju i u njoj stanište su našle i brojne biljne vrste. Zbog bogatstva ribljim fondom često je i poznato odredište brojnih ribolovaca iz ovog kraja. Mnogi od njih prve su korake napravili upravo na njoj i ostala im je u lijepom sjećanju. Ono što ju čini posebnom su velika raznolikost terena, dubina i protoka. Osim ribolovcima, zanimljiva je i brojnim drugim rekreativcima te izletnicima. U gradovima se uz nju nalaze uređene šetnice, dok se u manje naseljenim mjestima nalaze brojna izletišta gdje se može uživati u prekrasnoj prirodi, a isto tako pogodna je i za kupanje.
Bok, ja sam David, imam 20 godina i dolazim iz Slavonskog Broda. Ovdje me moj prijatelj doveo prvi put na rijeku Orljavu, na mjesto Lužani. Vidjeli smo tamo par metara dalje, isto tako i par ribića. I mi smo planirali zabaciti, no evo, sprema se nevrijeme, pa ništa od našeg nauma. Ali svejedno, meni je drago što sam došao ovdje. Vidio sam puno lijepog prizora i siguran sam da kada je lijepo vrijeme da se ovdje mogu održati različite aktivnosti i da je užitak zajamčen.